Dragi naši kupci, kako bismo vas dodatno zaštitili, u svim Spar i Interspar trgovinama od danas smo pekarske proizvode s polica i samoposlužnih vitrina počeli pakirati u jednokratnu ambalažu. Također uveli smo i pakiranja različitih doziranja i na suhu rinfuznu robu u košarama koja podrazumijeva orašaste plodove i sušeno voće. Ovime osiguravamo dodatne mjere prevencije za sve vas kako biste nabavili osnovne namirnice u našim trgovinama što sigurnije. U svim Spar i Interspar trgovinama osigurali smo i vizualne oznake kojima vas pozivamo da se pridržavate obaveznog razmaka od 2 metra. Ponašanjem i pridržavanjem ovih mjera zaštite štitite sebe, naše djelatnike i cijelu našu zemlju. Dragi naši kupci, od srca vam hvala što ste nam ostali vjerni ovih dana, ali i hvala naši dragi djelatnici što odrađujete lavovski posao. Držite se!